Zabašan, ali zadnji mora biti onak neki legendarni. To! Isto, ne! James Rodriguez! Ljudi moji, ja sam bogat. Ne da sam vratio ovo sve što sam sad uložio, već sam zaradio i to duplo, ako ne troduplo. Ja ne mogu vjerovat, Rodriguez i pored njega još Lancina Traore, sigurno vrijedi puno, strašan napadač. I nije to kraj, ljudi. Tu je još Juventusov dres. Ovo je najbolji pak na cijelom svijetu ikada. I savršen pek za završiti epizodu, znači dosta je onoga da ja nemam sreće, dosta je toga, idemo James! Idemo ljudi probati još jedan pek tako, znači ovaj nije bio loš, Kolarov, kak se zove, onda Savić i za kraj Juvencovac. Lijepo u svakom slučaju, a da vidimo koliko smo sad dobili, tu je... Opa, Boateng majstore, to mi radi. Ovo je dobar pek. Kakva mrcina, daj ga vidi. Osim Boatenga, tu nam je i Morales. I ovo je Boateng, znači, sa ocjenom većom. Ja u svojoj ekipi imam od 85 ocjene. Super. Bolje nisam mogao tražiti, čak vjerujem i da dosta vrijedi. Boateng, majstore, ulaziš u ekipu. Onda ćemo otvoriti jedan ove od 35k. Nažalost, ovi od 50 koji su mi najbolji su nestali. Onda ćemo se možda baciti na 7.5k. Bože, ne! Ti to lažeš! Ja ne mogu vjerovat. Isuse moj Bože, ovo nemoguće da je pravi, nemoguće... što sam napravio? Ovo nemoguće da je pravi. Isuse Bože, to zbilja je pravi. Isuse moj Bože, ovo se zbilja dešava. Ne mogu disat sam malo. Čovječe. Ovo sam krenuo snimat s namjerom da otvaram 50k pekove. Budući da se potrošili ovak sam razočaran. Idemo otvarati pek od 35k. I ko mi uleti? Motherfucking Tim godine Neuer. Ja ću umret, daj čekaj, moramo ga opet vidjet. Isus, kako je predivan, odjednom je sad Neuer postao najdraži igrač na svijetu, ovo uopće ne znam zašto. Ljudi, ja ovo ne vjerujem, ne mogu disat, čekaj, treba mi, evo, sreća pa imam čipsa malo, inače ne znam što bi. Znači ljudi, Neuer vrijedi milijune, evo ja sam u šoku i još mi se ruka trese, ali neću ga prodati, nema šanse, tako ga spremam u klub i sve ostale ćemo, uglavnom tak će ići jedna lijepa ekipa oko Neuera, tako da uskoro očekujte squad builder sa nikim drugim nego Team of the Year Neuerom.